Za vrijeme ljetnih praznika, Pika i njeni prijatelji Tinko i Saša odluče poći na izlet. Hajdemo fotografirati u prirodu. Možemo se biciklima odvesti na jezero u blizini. Tamo sigurno ima zanimljivih životinja. Možda naiđemo na labudove, laste i galebove. Da, pođimo na izlet na jezero. Što se ovdje dogodilo? Očekivali smo labudove, galebove i laste. Često ljudi ovdje peru motore automobila i traktora. Dovozi smeće koje bace u vodu. Ulijevaju ostatke pesticida prskanja. Voda je otrovana i ne mogu plivati u njoj. Ostale životinje su ocelile, a ribe su ukinule. Čak ni biljke ne mogu rasti ovdje. To me jako rastužilo. Hajdemo pronaći galebove. Pogledajte gdje su galebovi, lete iznad deponija. Zašto ste ovdje? To nikako nije dobro. Galebovi pripadaju čistom jezeru. Doselili smo ovdje u potrazi za hranom. U jezeru nema više riba, a ljudi bacaju mnogo otpada iz kuhinje u smeće koje ovdje završava. Kamioni ga svakodnevno dovoze i mi pronalazimo dovoljno hrane da bi preživjeli. Sada već jako rastuženi, naši prijatelji vide u daljini stablo bez lišća. Pogledajte ono stablo, nema lišća na njemu. Previše je otrova u zraku da bih ja mogao preživjeti. Ljudi nepotrebno koriste automobile i njima zagađuju naš i vaš zrak. Imate previše dimnjaka. Ne mogu disati. Ne mogu vjerovati. Što se to događa? I mene peckaju oči. Moramo nešto poduzeti, moramo spasiti zemlju. Hajdemo pitati čovjeka koji radi na deponiju što možemo poduzeti, on to sigurno zna. U nadi da pronađu odgovore na svoja pitanja, naši prijatelji pokucaju na vrata radnika na deponiju. Dobar dan, mali ljudi, kako vam mogu pomoći? Vi sigurno znadete što možemo učiniti da nam jezera opet ožive i budu čista, da nestane ova hrpa smeća, da stablo ponovo može disati. Da mi ponovo možemo uživati i fotografirati živu prirodu. Da nas prestanu peckati oči. Moramo dati prirodi priliku da obnovi svoja pluća, da šume ozdrave, a zrak i voda da se pročiste. Pokušajte smanjiti otpad kojeg svakodnevno bacate. Što ćete zdravije živjeti, zdravije će biti i priroda u kojoj živite. Sve je međusobno povezano. Kad kupujete u dućanu, pripazite da uz proizvod kupite što manje ambalaže. Otpadke iz kuhinje uz malo truda možete pretvoriti u humus kompostiranjem. Tako će se smanjiti ova hrpa otpada koja svakodnevno dolazi ovdje. Nagovorite roditelje da se više voze vlakom i biciklom i da koriste što manje kemijskih sredstava u svojem radu. Na taj način se smanjuje zagađenje zraka i podzemnih voda. Smanjite otpad i uz igru, upotrijebite maštu i iz polomljenih i starih stvari izradite igračke, ukrase i korisne nove stvari. Velika se količina otpada može smanjiti na način da se preradom opet osposobi za neku novu funkciju. To se zove recikliranje. Reciklirati se mogu plastične boce, tetrapaki, staklo, limenke i razni predmeti od metala i papir. Baterije se stavljaju u poseban kontejner da se na taj način zaštite podzemne vode koje koristimo za piće. Tako je, tako ćemo smanjiti štetu koju smo nanijeli prirodi. To je lako, to je jednostavno. Svaki put kad se igrate ili kupujete u dućanu, razmislite kako to može utjecati na prirodu. Koristite štedljivu vodu i druge izvore koje nam daje priroda. Najvažnije od svega je da to što ste danas naučili i vidjeli pokažete i ispričate svojim prijateljima i roditeljima.
Tako će se jezero očistiti i životinje vratiti kamo i pripadaju. Galebovi će imati ribu, A stabla će nam ponovno moći stvariti čisti zrak za disanje. Hura! Zajedno ćemo spasiti zemlju. Pridruži nam se i ti. Koristi svakodnevno ono što smo danas naučili. Zajedno možemo promijeniti mnoge stvari na bolje i osigurati sebi i drugima čist okoliš u kojem ćemo se moći igrati, skakati, plesati, pjevati, učiti, istraživati.